Dragi slušatelji Radioposta, Mir Međugorje, dobrodošli u emisiju Susret u kojoj je naš gost Fra Ivan Bradarić. Hvala nisu si Marija, dobrodošli. Hvala nisu si Marija, lijepi pozdrav vama i svim našim dragim slušateljima. Fra Ivan Bradarić je Franjevac konventualac, gvardijan samostana Svetoga Frane i rektor Hrvatskoga nacionalnog svetišta Svetoga Nikole Tavelića u Šibeniku. On je urednik brojnih izdanja Veritasa, pa i toga glasila neko vrijeme. Sada je urednik glasnika Svetoga Nikole Tavelića u Šibeniku. Svetac, duhovni asistent Vojske bezgrišne za Južnu Hrvatsku, producent muzikla, voditelj brojnih hodočašća. No, evo, za početak pitanje, iako ćemo se zadržati najviše na nedavno proglašenoj godini Svetoga Nikole Tavelića za vašu biskupiju, ali susreli smo vas u Međugorju. Dobro nam došli. Otkud u Međugorju? Zašto? ponovno u Međugorju. Hvala vam lijepa na ovim lijepim riječima. Evo i podsjetili ste mene na neke od mojih službi i zanimacija koje sam imao, jeli, a neke od njih doduše i nastavio. Pa, kažete, ova vaša emisija susret, mi se nekako evo često susrećemo u ovoj emisiji. Često nekako, jer ja volim često navratiti ovdje u ovo mjesto i zato tu se nekako ugodno osjećam. Znate kako je, mi svećenici, redovnici, imamo nekako po našim pravilima ili i određena vremena za odmor. Pa, puno ih hode jeli, preko ljeta, odmara se i tako dalje. Kako ja sam živim jeli, u jednom samostanu na moru, onda od tih ljetnih odmora meni izgleda potpuno nemoguće, obzirom na cijeli jeli, protok ljudi i događanja tijekom ljeta ali inače tijekom godine. Zapravo ne, ne, ne odmor uopće na taj način da se, jeli sada idem negdje izležavati na plaži i slično, nego evo, zapravo hoću reći, to je za mene odmor. Doći ovdje u Međugorje na koji dan, pa makar to bila dva dana, ali dovoljno mi je, jeli, da i sam se mogu sakramentalno, jeli, okrijepiti, slaviti svetu misu i iskoristiti evo taj, taj trenutak kada te nitko za ništa ne zove i ne pita da možeš onako lijepo uroniti u, u molitvu razmatranje i vratiti onu potrebnu milost koju možda s vremenom nekako zanemarim zbog brojnih obveza još ćemo se malo zadržati na Međugorju, došli ste u vrijeme kišnih dana, pa je možda malo sklisko, teže se penjati na brda, no što radite kada dođete u Međugorju, kada tu ostanete koji dan? Jutro sam rano, još za mraka skoro bih rekao, nije bilo baš tako, ali obzirom da nikoga nije bilo baš zbog te kišice, ja sam rekao čuje nisi tu mjesec dana pa da sad možeš jeli, izležavati se nego jednostavno iskoristi to što imaš međutim stala je kiša dakle već negdje onako oko 8 sati je kiša stala tako da mi je baš otvorio se taj prolaz kroz more jeli, da se usprem gore na brdo ukazanja i to mi je zapravo jedna velika okrepa kada mogu hodati u miru bez da gledam na sat, <laughs> zamislite to, recimo i kad molimo i kad imamo te naše službe, uvijek moramo na sat gledati, da nam to stane u to nekako određeno vrijeme. Pa koji puta, evo, baš guštam, jel ovdje kad sam u Međugorju, da mogu lijepo onako s noge na nogu, pa čak mi je i ta kiša bila od pomoći jutros jer sam onda baš morao doslovce tako, je li, jer je bilo još sve vlažno, hodati laganini, i eto, izmoliti cijeli ružari, zaokružiti i onda ostale svoje nekakve duhovne obveze učiniti, a sutra ako Bog da, uspeo bi se gore na križevac. Uglavnom, na taj način, kao i svi drugi hodočasnici, tako i ja to koristim, samo velim, kako tijekom godine i sam jako puno jako puno organiziram i čovjek se jednostavno potroši i umori od svega toga i potrebno mu je sada da sve to prođe sam i zato sam malo pobjegao da me nitko ne vidi ali to izgleda nisam se mogao baš sakriti. <laughs> da, primijetili smo vas evo, na večernjoj svetoj emisiji i nismo dopustili da nam pobjegnete, a da ne navratite malo i do radija, jer uvijek imamo nešto zanimljivo čuti od vas, a sada je naglasak na godini svetoga Nikole Tavelića, koja je proglašena nedavno u povodu 50. obljetnice njegove kanonizacije, proglašenja svetim. Pa recite nam nešto više o toj godini kada je započela, zašto, kako ste se na to odlučili, što to zapravo znači? Pa mi smo zapravo kroz nekoliko godina se pripremali za to. Imali smo tri pripravne godine. Nekako pred nekoliko godina kad smo malo gledali taj naš kalendar, program volimo u samostanu, jeli nekako smo naviknuti uvijek da kroz nekakav red sve to promatramo i volimo programirati ne samo jednu godinu, nego promatramo unaprijed što još svega ima, tako da smo uočili jeli, već <laughs> pred jedno pet godina da tako kažem, da se približava ta vrlo značajna obljetnica od 50 godina. Malo smo razmatrali, razmišljali što bi mogli učiniti za to i rekli smo ako je dobra priprava, bit će dobra i proslava. Je li? Tako da smo onda tu pripravu i produžili na tri godine tri pripravne godine i imali smo dosta jak program e, koji nije bio samo u toj godišnjoj proslavi blagdana, nego je imao i niz svojih aktivnosti i hodočaša, i raznih promocija, i zansvenih skupova i e, puno, puno različitih stvari, a vi ćete se sigurno sjetiti, a možda i slušatelji da smo u sklopu jednog takvog hodočaša u, u prvoj pripravnoj godini bili baš ovdje, evo i gosti u vašem radiju jer smo imali hodočašće Nikolinom Bosnom. Jer smo prošli onu Bosnu i Hercegovinu iz vremena svetoga Nikole Tavelića. Nakon toga, evo, približio se i sam taj datum 14. studeni 2019. godine i s tim je šibenski biskup Monsignor Tomislav Rogić poželio, jeli, da, budući da je Nikola rođen na teritoriju sadašnje Šibenske biskupije, a i tada je bila ta biskupija, dakle i u Nikolino vrijeme, Šibenska biskupija, želio je, li da za svoju biskupiju stavi jedan jak naglasak i zbog toga je proglasio godinu svetoga Nikole Tavelića. Dakle on smatra da će cijela biskupija tijekom ove godine rasti u tom jednom ozračju i duhovnosti Svetoga Nikole Tavelića, tako da onda i pastoralni program cijele biskupije po raznim župama bude upravo nekako na taj način onda prožet i već su započele zapravo i neke od aktivnosti glede toga. Na primjer, mi smo iz našega svetišta opet inicirali jednu uh, ak akciju, a to je hodočašće najstarijeg likovnog aprika za svetoga Nikole Tavelića kroz sve šibenske župe. A kako stoji stvari, ići ćemo mi izvan biskupije, zapravo smo to već i učinili, evo, prošlu nedjelju. Na taj način je li Nikola Tavelić kroz ovu jubilejsku godinu želi doći do ljudi da bi onda nakon toga i sami vjernici došli do svetišta u Šibeniku. Možete li još ponešto reći iz programa, recimo što se otprilike planira na svim župama Šibenske biskupije, a što vi u svetištu Svetoga Nikola Tavelića i kako će završiti ta godina i kada? Mi smo ponudili razne recimo sadržaje katehetske za djecu, za odrasle, a sve nekako u, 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 vidu dakle promicanja duhovnosti i kulta svetoga Nikole Tavelića, što onda župnici sami mogu svojim župama ili raditi na satovima li vjeronauka ili čak vjeroučitelji u školi mogu. To i je radio zapravo katehetski ured Šibenske biskupije a mi imamo dakle kao svetište ovu akciju e, obilaska po župama i naravno sam biskup potiče da tijekom te pastoralne godine uz sve ono što nekako će sami župnici u svojim župama znati ili organizirati da bude također da budu organizirane i hodočaša u šibensko svetište dakle hodočašća raznih župa ono prema čemu mi idemo glavnoj proslavi koja će se dogoditi, to će biti u lipnju. 2020. godine. Neki su mislili da bi to trebalo biti u, u studenome, ali budući da je lipanj, točnije 21. lipnja, upravo datum kada je Papa Pavao VI proglasio, dakle kanonizirao Nikolu Tavelića 1970. godine, onda sam po sebi se zapravo nekako nametnuo i već odredio taj datum velike proslave. Pa će to biti znači 21. lipnja 2020. u Šibeniku. E sad me nemojte dalje detalje pitati glede toga zato što zbog ove velike i otvorenja godine Svetoga Nikole Tavelića mi još nismo ušli u izradu dakle cijeloga toga programa i detalja. Ali ono što već znamo, znači znamo datum i znamo mjesto. Još jedan put ponavljam, znači to je 21. lipnja 2020. i to će biti u Šibeniku. Očekujemo veliki broj vjernika, pa zbog toga će ta proslava i biti na otvorenom. Negdje gdje još nismo ovaj, odredili koje će to mjesto biti. I znamo također da će tu svetu misu predslaviti kardinal Josip Bozanić, i budući da su i sami biskupi na zadnjem zasjedanju HBK s time upoznati i to su uvrstili u svoj godišnji kalendar, dakle za 2020. U godinu očekuje se da će biti i cijeli episkopat, dakle naših hrvatskih biskupa, a vjerujem da će pozivnica biti također upućena i našim biskupima iz Bosne i Hercegovine. Evo, u svakom slučaju, dakle, očekuje nas jedno, jedno velebno slavlje u Šibeniku, a vjerujem da to naš svetac zaslužuje. Naravno, a mi ćemo to pratiti i kako budu nove informacije se znale, tako ćemo i mi naše slušatelje informirati, pozivati vas i zapravo vam evo i u ovoj pregodi zahvaljujemo za svaki vaš odaziv kada vas god zovemo, kada se nešto organizira, vi se lijepo i o tome govorite našim slušateljima jer ipak je to naš prvi proglašeni svetac, nisu naravno manje važni oni drugi, ali evo, to je ipak prvi hrvatski proglašeni svetac prije uskoro je to 50 godina. Možemo možda ovdje spomenuti kako je u onom dokazivanju njegove svetosti, u onoj poziciji jednu značajnu ulogu imao i hercegovački Franjevac koji je ne tako davno preminuo u 101. godini života, pokojni fra Bazilije Pandžić. Vi ste o tom pisali u vašem glasilu, pa evo možda koju rečenicu i o tome. Da, on je zapravo u nizu nekoliko važnih i istaknutih i Franjevaca, isto tako i svećenika, biskupijskih svećenika koji su radili na tom postupku, jako se istakao jako pridonio tome i, i zbog toga smo mu jako zahvalni zanimljivo je bilo evo baš to je bilo prošle godine zapravo nekoliko mjeseci pred njegovu smrt a čovjek već u dubokoj, dubokoj starosti, koja je to milost i koja je to ljepota, je li kad, kad, u takvom jednom stanju on se živo sjeća dakle, svih tih detalja i se to prepričava i donosi nam dakle te važne informacije, svoja sjećanja je li, na, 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 te, na te događaje. A kad spominjemo njega, htio bih samo reći kako evo upravo na isti način reagiraju i mnogi drugi. Naime, mi smo dosta intenzivirali dakle, te susrete, razgovore, malo što snimamo za radio, po neki put za našu lokalnu televiziju, isto tako i za časopis naš. Pa onda dolazimo do tih ljudi koji su akteri dakle iz prve linije ili da tako kažem ili neki koji su usput negdje bili u masi neprimjećeni, ali hoću reći koliko god nam se taj naš svetac pomalo činio zaboravljenim, ali on Duboko i jako snažno Živi u sjećanjima Dakle svih tih ljudi Svaki puta kad bi se otvorila priča Jednostavno do u detalje Bi se sjećali gdje su stajali Koje su zastave bile Koja se pjesma pjevala Emocije, dakle sve te koje, koje su proživljavali Jako, jako ih Lijepo opisuju i prenose Tako da baš me to nekako Uzraduje, eto kako I nakon 50 godina ta sjećanja tako snažno žive. Fra Ivan Bradarić je gost emisije Susret. Govorili smo o godini Svetoga Nikole Tavelića. On je naime rektor Nacionalnog svetišta Svetoga Nikole Tavelića u Šibeniku i gvardijan Franjevačkog samostana koji nosi ime Svetoga Frane. A rekli smo kako je naš gost Franjevac konventualac. Imate i jednoga Franjevica konventualca s ovih prostora u samostanu, je li tako? Pa zapravo, da, mogao bi se reći da je jedan, ovaj drugi je iz Rinovaca, tako da nije tako daleko, ali ovaj jedan baš tu, vrlo, vrlo blizu, dakle iz Grljevića. E, ponosan je na svoj, na svoj rodni kraj i ima zašto zapravo jer, jer ovdje iz ovoga kraja doista je puno, puno zvanja toliko puno da ih je puno onda i u našoj redovničkoj zajednici, ima ih nekolicina dakle iz ovih mjesta često se ona spominju jeli, i ti fratri koji su odavde, ima ih ja mislim u našoj provinciji možda i desetak koji su iz ovih dijela ovdje eto iz okolice Franjevci konventualci, hoćete li reći nekoliko rečenica o njima, to jest o vama, jer ovdje najviše spoznata mala braća, Tako je. a treći pa... su kapucini još, znamo. Naime, 1206. ili godina nakon toga kad je red bio službeno potvrđen, Franjevački, dakle, onih koji su se okupili oko svetoga Frane, a da kažem, usput sveti Frane nije kanio osnovati nikakav red, nego je to zapravo posljedica onoga kad je vidio zapravo kolika se masa tih mladića muškaraca oko njega okuplje, jer su htjeli i oni živjeti tako kako Franjo živi evanđeljem. U početku već nekako su neki osporavali Franji da to možda nije baš toliko ovaj, uputno tako, baš radikalno to živjeti, jer Franju nije želio imati ništa. Doslovce, kako piše u evanđelju, kao ptica, kao lisice u jazbinama ili negdje, onako kad bi se zatekao, tu bi odspavao, zato je on imao ta česta svoja povlačenja u spilje negdje u osam i tako dalje ali s vremenom se pokazalo da to možda jednostavno ne ide. Ide za one koji, koji, to mogu i za one koji su zdravi, pa se mogu tako nekako kretati. Ali, a što kad čovjek ne moća, što kad više ne može ni hodati, pa ne možemo ga ostaviti na livadi, jeli, da, da, poput biljke. sad. Zbog toga su neki zastupali da bi ipak trebalo imati nekakav, neko mjesto jeli, gdje se fratar ipak može navratiti, prenoćiti, biti zaštićen i tako dalje. I tako su nekako nastajale te dvije struje, jedna ta observanska koja se držala strogoga je li, obdržavanja jedna ta konventualska prema riječi konventus, dakle mjesto gdje bi onda stanovali. I tako su zapravo od samih početaka se nekako to formirale te dvije struje. Ali ono je službeno, dakle, oformljeno i kao tako, je li se nekako definiralo tek početkom 14. stoljeća, kad se onda službeno postavljaju te dvije struje unutar franjevačkoga reda. Mislim, danas kad ljudi promatraju kako ste vi rekli, manju braću ili Franjevca observante i manju braću Franjevce konventualce, neće uočiti neku bitnu razliku u stilu života, jer ipak s vremenom se to nekako jako, jako približilo, ali ostala je ta podjela i to tako, ili do dana današnjega postoji i živi. Bitna, vidljiva razlika je u nošenju habita, dakle dok ovi, ajmo reći, Franjevci koji ovdje pastoralno djeluju uglavnom po cijeloj Hercegovini, pa i mnoštvo njih koji rade i po Bosni i po Hrvatskoj, nose te prepoznatljive fratarske smeđe habite. Dok naši fratri, Franjevci, konventualci sve to isto imaju, samo su oni crni i kapuca je malo onako spuštenija, jel'i? Ali Važan je taj pasac bijeli na kojemu stoje tri čvora koja označavaju tri zavjeta i ista su nam i zajednička jedna, jednima i drugima i zbog toga je to i velim da tu ne postoji nekakva bitna razlika. Kako se Fra Ivan Bradarić našao među Franjevcima, konventualcima, kako se našao u službi Božjoj, odakle korijeni, kako je krenuo? Nekada smo to i govorili u nekoj emisiji, ali podsjetimo. Ja sam rastao zapravo u jednoj župi, u bosanskoj postavini župa ulice. Rođen sam u selu Donji Vukšić, dakle u toj župi. A tamo djeluju fratri, upravo fra, Franjevci observanti, ali provincije Bosne srebrene Vidite, svako zvanje ima nekakvih svojih posebnosti, nema šablone, nema, ne može se reći da sve na isti način djeluje. Makar su prije postojala jako bogata ta mala sjemeništa gdje bi dječaci dolazili odmah nakon osnovne škole, pa bi se mislili da to je taj nekakav redoviti put. Što je to redoviti put? ko to može odrediti redoviti put. Nekako i nestaje zapravo kroz godine upravo taj jedan način regrutiranja zvanja je li na taj način jer mala ta takozvana mala semeništa kao da su potpuno nestala, nisu, ima još uvijek, ali eto, jednostavno ne možemo više pribjegavati samo jeli, dozivanjima zvanja iz toga uzrasta ili dječačkoga, nego neki kao odrasli, jeli, sa 18, neki sa 20, neki sa 30 godina uoče ili prepoznaju ili ja bih rekao čak odvaže se, odluče Odgovoriti na taj poziv Nešto tako slično, slično bilo I kod mene Ja sam imao pune 22 godine Kad sam pošao u fratre i budući da sam imao jednog svoga rođaka koji je bio već tu onda mi je nekako logično bilo da se najprije njemu obratim pa da ga pitam za mišljenje što on uopće što mi on preporuča jel da, u, da li uopće smatra da bi ja bi trebao pratiti taj glas i nastaviti ili jednostavno da prestanem razmišljati o tome tako da me on tu je potakao sam o tome i naravno uputio u zagreb na sveti dug gdje su naši fratri i tako je to započelo to moje odgajanje ili podržavanje ili odgovor na zvanje koje sam osjetio. Neki puta, kad već o tome govorim, kako sam kasnije u tim svojim kasnijim godinama bio odgojitelj, baš eto u malom sjemeništu i gdje su dolazili ti dječaci, često puta zbunjeni zapravo i nekako je najteže bilo to kad bi oni dospjeli do te svoje neke kritične 17. godine ili 18. kad već ide kraju ta gimnazija, pa bi morali donijeti tu odluku je šta će oni sad sa sobom, a vidiš da jedno to dijete se muči da nije za to, a nekako mu je teško sada, kao da misli da on sad tu mora ostati, da mu ipak se nekako treba pomoći da, da, bez nekakve nekog opterećenja ili grižnje savjesti ili šta ja znam, da ne stvori neke frustracije sada kod njega to da ipak kaže evo, pa slobodan si, ma ne trebaš ništa, jel je, li. Sjećam se, neki puta se dogodilo to da jedan od njihovih kolega iz škole, kojeg sam i ja poznavao, bio iz nekog drugog semilišta, iz neke druge zajednice, dakle u Zagrebu, ne sjećam se sad točno. I onda su oni došli onako panično, meni kažu, magistre, znate da je, recimo se taj zvao Petar, znate da je Petar izgubio zvanje? Ma daj, rekao, kako ga je izgubio? Pa izgubio i izašao je. Pa gdje ga izgubio, idemo, re reko, tražiti, da vidimo, možda možemo pronaći. Tako da sam ja to malo karikirao da im zapravo kažem da nije zvanje nešto što čuvaš u džepu pa si izgubio jeli sad nego je zvanje nešto na čemu ti radiš i, i, i gradiš ga je sudjeluješ dakle sa tom milošću božjom je koja ti daje to i da treba to polako ali nije to opet nešto što je ono fiksno zadano i da tako sad mora ostati opet nekako tijekom toga odrastanja to može je poći nekim drugim putem u kolikom postotku ostanu mladići u zvanju od onih koji dođu bilo rana zvanja u, u klasičnom gimnaziju, bilo kasnije? Pa teško se to može reći, ali možda od onog samog početka pa do recimo ajde nekakvoga kraja, čak bih rekao onog biološkog kraja, li da je to se zvanje. O, o, traje do, do kraja, je li? neko može ima slučajeva, nije to nikakva sablazan Sada ako ću reći da neki izađu i kao ređeni svećanici, pa čak i u 40. i u 50. godini, tako da i tu tako da tu ja mislim od deset od deset da možda hm, ajde dva će ostati a vi niste se niste nikada zažalili našli ste se upravo u ovom zvanju pa ne ne, ne bih nikada mogao reći da, bi, da sam zažalio. Čovjek prolazi doista i teških trenutaka i kušnji i nerazumijevanja i neprihvaćanja i, i sve ima neke svoje faze kad si u, u, toj odgojenoj fazi, onda si u problemima ili studija, u problemima tog nekakvog sučeljavanja sa samim sobom, upoznavanja sebe ili u tom kontekstu novom kada si na prvim uh, službama, onda su ti poglavari malo teži, je misliš da, onda kad dođeš kad sam nosiš, nosiš službe, vidiš zapravo koliko je puno elemenata vanjskih koji djeluju na, na sve to i svako ima neka svoja očekivanja. Svatko misli da bi moralo ovako ili onako. Vrlo često, dakle, sam svijet koji, koji nije, da tako kažem, ovaj naš crkveni, djeluje na tebe, brčete u, u tome. A moram reći da, da nisu rijetki slučajevi da i same te zajednice gdje živiš, zajednice vjernika, vrlo često zna se dogoditi da ljudi umjesto da surađuju s tobom rade protiv tebe, dakle na, na neke podmukle i, i ruže načine. Ne znam, ne vjerujem da je to nešto što oni namjerno čine, ali znate, ako, ako ne možeš biti onaj ko, ko na neki način... Neću znači reći upravlja sada, jer to je da ne iskoristimo da, da ne sada ovaj prostor u smislu da namećemo nekakve teške teme jeli, ovaj, autoriteta, jeli, da, da, da taj koji je župnik ili ne znam, voditelj neke zajednice, da mora sve točno biti po njegovu, ali ne može ni deset voditelja biti. I tu, tu su recimo te nekakve jeli, problematične situacije koje znaju biti teške, pa čovjek onda pomisli joj, najbolje bi mi bilo da, da sam negdje neki monah kartuzijanac <laughs> u molitvi, vas da, ali to su kratke neke faze li, koje potraju. Jer potrebno je dakle biti u narodu s narodom i, i tu nekako ih voditi kroz sve to, davati im te potrebne duhovne li, impulse, osobito u ovom današnjem vremenu koje je jako, jako ovoga zaraženo ili sa kojekakvim ponudama. Koja vam je služba bila najdraža od svih koje ste do sada radili? Nikada nisam niti pomislio da bi se bavio svim tim s čim sam se bavio. I tu sam stvarno Bogu zahvalan i zahvalan mojim poglavarima i svima onima koji crkvi prvenstveno koja ti daje dakle prostor da se možeš jeli, kretati u svim tim nekakvim službama. I nikada pomislio nisam recimo da bih se bavio izdavaštvom, uređivanjem časopisa, nit sam ikada mislio da to ima nekakvog važnog prostora u tom apostolatu ili pastoralnom djelovanju da bi to sada nešto puno moglo značiti a ipak s vremenom kad mi je bila povjerena ta služba s tim da moram reći da nisam uopće bio pripremljen za to niti u ekonomiji niti u nekakvom dizajnu niti u novinarskoj nekakvoj pripravi ništa a opet čovjek malo po malo, kad si nađe dobar tim, dobre suradnike, to jako lijepo ovoga, može se pokrenuti. I ono što mi je nadošlo s vremenom, shvatio sam zapravo koliko je to moćno područje i koliko je važno, a osobito evo za ovaj današnji svijet i vrijeme. Koliko vas vjernici traže, mogla bih reći privatno, za nekakve savjete, za nekakvu pomoć? Imali toga danas? Imali... Kako da ne, kako da, da ne naime i to je sasvim normalno i dobro da je tako jer ne smije sve završiti samo sa onoga govora sa ambona idite u miru i možda su ljudi otišli u nemiru zapravo tko to zna ovisno o tome kako je intonirana bila ta e, homilija ka, kako su uopće ljudi Ovaj, sa čime su došli, pa što da. su čuli što, sa zato, je, zato je potreban taj individualni jeli, pristup. Naravno, kod nas jako puno dolaze na ispovijed i to je osobni suslet sa uh, vjernicima, ali opet nekako i u ispovjedi vjernici kao da samo o, taj jedan službeni dio odrade i uvijek im ostane ono nešto još dublje u njima što je potrebno da onda iznesu i da prokomentiraju, da pitaju, za savjete razgovaraju, iznesu svoje te, te gobe jeli, koje, koje nose u svojim srcima i, i toga je jako puno. Ali doista jako, jako, jako puno. Ma Na koncu vidite Međugorje Međugorje je, je jedan fenomen ovoga svijeta, ove naše civilizacije u kojoj živimo gdje upravo su ljudi pretrpani sa svim i onda kao da im je baš to potrebno da dođu negdje u nekakav jeli, prostor gdje onda mogu to uh, skinuti sa sebe zato i je tu toliko ispovjedi, toliko tih osobnih susreta, je li upravo i u Međugorju. Zašto spominjem Međugorje? Zato što ovdje dolazi zapadni svijet, dolaze i naši ljudi, je li iz okolica ovdje, ali sa zapada gdje gdje je nestalo toga i ispovjedi i susreta sa svećenikom i uopće nekako toga crkva se malo ohladila i zato oni dolaze tu razgaliti nekako svoje srce, razigrati ga, rasteretiti se od problema, dobiti upute za život, nahraniti se to za, za daljni život. Razgovaramo s Fra Ivanom Bradarićem, Franjevcem, konventualcem sada na službi u Šibeniku. Rektor je Svetišta Svetoga Nikole Tavelića i guardijan u samostanu Svetoga Frane u Šibeniku. Govorili smo o Međugorju, o potrebi današnjega čovjeka. Zanimljivo je to da, dakle, ovo što ste već kazali, Evo iz cijeloga svijeta, iz zapadnog svijeta dolaze u Međugorje i tu pronalaze sebe i ono što znaju ljudi reći, evo vi ste došli u jednom mirnom razdoblju u godini, ovih dana se slavi otprilike nekih 6-7 misa dnevno ovdje, a ljeti ih se slavi po 16-17 i tada kada je ovdje puno ljudi, čak kada je festival mladih pa su deseti tisuća ljudi, tu valjda i 50-60, svi kažu da tu pronalaze mir, pa ih znademo malo ovako provokativno upitati kako mir u ovolikoj masi, ali zanimljivo da svi kažu da tu pronalaze mir. Kako to protumačiti? Čovjek može živjeti sam pa živjeti u nemiru. A može se naći u grupi kako ste vi spomenuli ovdje od 20 ili 50 tisuća ljudi pa osjetiti jedan savršeni mir. Što je u pitanju? U pitanju je zapravo onaj koji nam daruje taj mir. Ne daje svijet mir. I to nam je lijepo rečeno u Svetome pismu, dakle u evanđeljima. Isus nam donosi mir i zato nam je poslao duha svetoga, dakle utješitelja, koji nam daruje taj mir i to je posebno očito, eto upravo na tim velikim skupovima, Ma inače, po svijetu kada se crkva okuplja na molitvu, gdje zazivaju duha svetoga, to je ovdje, kažem, u Međugorju na jedan izvrstan način, je li prisutno i vidljivo, i, a i osjetljivo, je li može se osjetiti upravo to djelovanje duha svetoga. On nam daje mir i kako čovjeku, dakle, današnjice to protumačiti, kako ih smiriti od tih frustracija, kako ih skloniti od sveg tog nezadovoljstva, od te bahatosti zapravo i pohlepe za, za imati što više nastojati, dakle, i što dalje idu i traže to nešto sve više i više zapravo nezadovoljni u svemu tome, ali eto, onda neki dođu to te spoznaje, nekima je ona dana ili nekim milosnim putem, neki sami padnu pa tek onda moraju se dizati i spoznati to definitivno. Dakle, mir je dar duha svetoga i samo tako se može on postići u potpunosti. Nekada je dobro čak tako pasti, uvjetno rečeno, jer se onda podigne na pravi način. Možda je najgore od svega biti u nekom pličaku, biti u tradiciji nekoja zapravo, evo recimo misliti ne griješim, živim nekakvim normalnim životom, kako takve probuditi? Baš sam ovih dana razgovarao sa, neće biti problem ako kažem sa bližim članovima iz moje rodbine, i baš na tu temu nekako gdje su i oni sami primijetili jeli, da te nove generacije, ta njihova djeca ili unučad jednostavno nemaju više ono straho poštovanje koje smo mi stariji, sad ja već i sebe samoga mogu staviti u to, jeli, koje smo imali, nemaju taj nekakav zanos, nemaju one ideale. Jednostavno, pogubile su se te vrijednosti za koje treba živjeti, koje se dugoročno postavljaju i prema kojima se ono stremi nekako ide. Oni su nam orijentiri do koji nas vode. Oni nisu, evo sad sam ih uhvatio i sad je tu nego to su uglavnom nekakve dnevne doze nekakvog zadovoljstva, nekakve ugode, nekakve radosti, to bože, i do večeri oni su prazni, sutra opet trče za nečim time. To je problem današnjega svijeta u kojem smo se zatekli, zapravo dali se prevariti i mnogi jednostavno pustili su se i opustili da žive u toj jednoj laži zapravo da je to nekakav nekaka vrhunac zadovoljstva i sreće a nije crkva je evo nekako sam na tragu jako pape franje koji nas neprestano na to potiče da treba o tome govoriti i da treba skretati nekako sa, sa toga ne bi smjeli mi sada jeli, u crkvi dati još povoda da to onda tako i, i nastavi nego baš skretati sa toga materijalnoga sa toga nečega uzdizanja visoko nego na malo nekako mirniji staloženiji ljepši nježniji način jeli govoriti o isusu govoriti o njegovoj ljubavi i otvarati nekako srca ljudima za, za, te nebeske vrijednosti i nebeske darove. Imamo predivne mladosti organiziranih i kroz Franjevačku mladež na različite druge načine, međutim činjenica je da su pune noćni lokali mladosti svaku večer, odnosno u dane kada se izlazi u dane vikenda. Evo i vi ste vjerojatno na moru u Šibeniku svjesni toga koliko se mladež zabavlja, koliko je to najvažnije i koliko se možda na takav način udalje i od Boga možda ne mogu ni nedjeljom k misi, a ako nema obiteljske molitve, ako nema redovite svete mise, redovitih sakramenata, što će to biti od naše mladosti, što će biti od naše budućnosti? Sve mi to promatramo i sve to vidimo. Sad će započeti advent, došašće, a zavladalo je nekakvo ludilo iz okretanja dakle, vrijednosti naše kršćanske tradicije, koja onda postaje svjetovna tradicija i nudi se sasvim jedan svjetovni program. Govorim recimo o tim adventima koji se organiziraju i koji više nisu jedno duhovno molitveno iščekivanje i pripravo za Božić, za dolazak našega spasitelja u konačnici, ali i sada u ovome vremenu, ovoga trenutka kod nas u Šibeniku se isto tako događa takav jedan advent i to baš naslonjen eto na našu crkvu. I točno je iznad te pozornice gdje se događa to veliko grotlo ili oko svega toga, iznad na krovu je kao jedna mala terasa naša i onda sam prošle godine izašao gore i promatrao i zapravo se snebivao čudu nekakav je pjevač pjevao kojeg ja ne znam ni imena nekakve vrlo prostačke zapravo pjesme mislim prostačke one svako toliko imaju neku uvrnutu riječ pa čak i psovku i tako dalje i oko njega se natiskalo kako je to u parku oko njega doslovce do se natiskalo ono na stotine pa na tisuće eli, mladih i to kojih mladih recimo 15, 16, do 20 godina maksimalno, ali mislim više da je bilo ovih tinejdžera. Poslije ja razgovaram sa svim subratom i prepričavam mu to i kažem, pa ne bi se smjeli zavaravati s time da kažemo da su to neki. To su oni sa kateheze, sa krizme, sa susreta mladih, to su oni koji bi trebali doći u crkvu, a možda i dođu u crkvu, samo im je to sve nekako dosadno, a ovdje je to tako dinamično, zabavno, jeli, i naravno možda malo ima i drugih nekih sadržaja i pića i tako dalje. I to je ono oko čega moramo raditi i stvarati nekakve naše programe. Dakle, nećemo mi podilaziti tome svijetu, pa isto tako raditi neke veselice i tako dalje. Ali jednostavno, naše biskupije, naše zajednice, naši samostani moraju neprestano nuditi, nuditi ono što je zapravo izvorno i što mi zapravo slavimo i o tome treba govoriti. A to je, evo i započeo sam s tim riječima, to je advent, to je došašće, to ljudima treba rastomačiti i reći došašće je ovo a ne ono tamo ono je zabava a što bi trebale raditi obitelji ah kad to spomenete hvata me nekakva romantika je li nostalgija svi to znamo izrasli smo iz obitelji u kojima je dan započinjao s molitvom a tako onda i završavao pa i danas kad se sretem sa mojim braćom i sestrama, mi to sve lijepo ili prepričavamo, ali ne bih rekao da itko od njih to danas primjenjuje u svojim obiteljima. Ba, ono, idu, ide se u crkvu, definitivno nema problema, prije jela će se sigurno pomoliti i tako dalje, ali zajedničke obiteljske molitve, ja mislim da to nema nitko ne samo ti moji, nego cijeli jedan taj niz. Ne znam zašto je to nestalo i zašto se ljudi toga srame i zašto smatraju. Valjda to blagostanje koje je nadošlo je postalo nova religija i ta, ta, ta neka svjetovnost je postala nova religija i ta nekakva tehnologija je postala nova religija. Sve su to nekakvi nadomjesi nečega što nekada nismo imali, sad to imamo i sad nam je to postalo važnije. Ali... Treba gledati plodove toga i do toga treba dovesti čovjeka da, da uočava koji su plodovi toga. Plodovi su depresija, nemir, nezadovoljstvo, pohlepa, još zagrabi, traži, proširi kuću, kupi auto, još veći. Neprestano. Dakle, poslali smo nekako robovi te velike tehnike današnje i... i sve to proizvodimo da bismo bacali zapravo, ne da bi nam to koristilo i da bismo bili sretni u svemu tome. Ne bih htio jeli, da ovo što sam rekao sve ispadne ovako jeli, negativno, da kako ta je tehnika nam je vrlo vrijedna, važna jeli, u današnjem životu, ali čovjek mora da nekako jeli, sa puno razboritosti nekako pristupiti svemu tome. Da, nekako bi morali ići u skladu s vremenom i predvidjeti ovo što ste vi rekli, plodve, kud to vodi, pa nekako to presresti i usmjeriti na drugi način, jer ovo nekako ludo vrijeme. Čitao ovaj... sam ovih ovaj dana jednu lijepu knjigu, dakle Benediktova opcija, gdje je autor opisuje upravo to trebamo se povezivati sa onima koji isto misle kao i mi. Trebamo našoj djeci, kaže, dati da se druže sa onom djecom koji to tako razmišljaju i koje te vrijednosti koje su nama važne drže jer dijete za čas jeli, u školi ili u tom društvu koje se brzo će mu netko to iščupati iz, iz srca ali ovako kad su, kad su zajedno i kad vide da je to normalno i da postoje i druge obitelji koje mole da postoje i druge obitelji koje nedjeljom idu na misu da postoje i druge obitelji koje znaju te onda i njemu to postaje normalno i tako, tako se ponaša baš kao što smo mi nekada u selu svi su po toj šabloni živjeli i nama mi nismo ni poznavali da da, da može postojati nešto drugo nego samo tako. Da, dotakli smo mnoge teme, lagano se približavamo i za vršetku razgovora. Što reći na kraju? Na kraju reći ono što, s čim smo i započeli. Ne znam da li je u vrijeme svetoga Nikole Taverića bilo ovakvih problema, ali problema jest bilo i uvijek ima problema. Ali, problema treba rješavati, a ne ih, ne ih, puštati da oni nas nose. Papa Pavao pa, VI u homiliji proglašenja ili nekom od tih govora, više se ne sjećam, dakle je izrekao jednu lijepu rečenicu govoreći o Nikoli Taveliću i njegovim drugovima, kazao je vjera traži žrtvu. To je ono bitno, dakle vjera traži žrtvu, a ne ugodu, ugodu potrošimo za čas, pa smo opet nekako nesretni, ali žrtva nas čini nekako većima, osjećamo se ispunjeni, važni i, i diže nas nekako eto, u ta Božja prostranstva i uzdiže nas iznad ove zemaljštine, jeli prosječnosti, nekakve zatvorenosti, i to vidimo upravo kao plod je li, kod Nikole Tavelića kako se uspio uzdignuti iznad svega toga i poći je prema onima koji su drugi, drugčiji, a isto tako ljudi u potrebi. S ovim ćemo naglaskom, s ovim zaključkom završiti večerašnji razgovor. Hvala vam lijepa što ste došli u Međugorje, što ste došli na Valove radio postaje Mir Međugorje, bili našim gostom u emisiji Susret i želimo vam Boži blagoslov u vašem daljnjem radu, osobito pastoralnom. Hvala lijepa vama što ste me pozvali i opet mi dali jeli, prostora da mogu ovako <laughs> progovoriti kroz ovaj mikrofon. I evo, dok zahvaljujem vama, zahvaljujem i svima onima koji slušaju i koji poznaju Svetoga Nikola Tavelića, iskoristit ću evo priliku za dvije stvari. Prvo, da svima poželim sretan i blagoslovljen Božić koji nije tako daleko ubrzo će, a drugo da evo u 2020. godini si nekako postavimo kao jedan od ciljeva upravo i taj da dođemo u Šibenik na proslavu 21. lipnja, a mnogima to možda neće biti moguće, ali svejedno da toga Nikolu Tavelića nekako probudimo u svojim sjećanjima i u svojim srcima. S nama je bio fra Ivan Bradarić, gvardijan samostana Svetoga Frane u Šibeniku i rektor nacionalnog svetišta Svetoga Nikole Tavelića, također u Šibeniku, Franjevac, konventualac. A bila je to još jedna emisija Susret koju je tonski realizirao Anton Vasilj, vredla i vodila Višnja Spajić i lijepo vas pozdravljamo do nove emisije za sedam dana u isto doba.